prepoznavanje dakle ove mogućnosti u smislu usporedivih alternativa, prije svega štednje u poslovnim bankama, nakon što su građani prepoznali ovu priliku i ističemo kako je praktički do kraja mogućnosti upisa ostalo još nekoliko radnih dana. Mislim da je to posebno važno istaknuti za naše građane, s obzirom da je sutra neradni dan, nedjelju se dakle ne radi, u ponedjeljak postoji nešto malo vremena za upis, tako da posebno oni građani koji su uložili u prošle tromjesečne trezorske zapise koji će biti isplaćeni u petak, bi trebali, ukoliko naravno planiraju reinvestirati sredstva koje će im sjesti na račun, voditi o tome računa pa obaviti upis ili ranije, pa onda samo uplatu mogu izvršiti putem internet bankarstva ili nekim drugim kanalom u raspoloživim terminima, ili naravno mogu i upis i uplatu obaviti kada im ta sredstva naravno sjednu na račune. Planiramo i dalje naravno unapređivati našu aplikaciju e-riznica u sljedećim izdanjima, naravno nadamo se kako ćemo omogućiti našim građanima i tu mogućnost reinvestiranja kako ne bi trebali ponovno prolaziti ovu proceduru, dakle ukoliko se odluče reinvestirati trezorske zapise da mogu to vrlo jednostavno i učiniti. 1.722.000 zaposlenih, to je doista velik broj kada gledate i uspoređujete te podatke sa prethodnim razdobljima. Otprilike oko 88.000 je nezaposlenih. U smislu rasta plaća, tu su također podaci doista dobri, dakle prosječna plaća na razini ožujka 1.326 eura, 78 eura povećanje u odnosu na prethodni mjesec. Naravno, sigurni smo kako je tome pridonijelo ne samo povećanje općenito plaća, nego i naša porezna reforma koja je u smislu neto iznosa ostavila nešto više sredstava našim građanima, a to je naravno omogućilo i značajniju potrošnju, pa kada govorimo o rastu BDP-a u prvom kvartalu 3,9%, također sjajan rezultat, posebno kada se usporedimo sa drugim državama članicama Europske unije,